imenovati ili poistovjetiti sve građane i sve stanovnike regija i teritorija u Bosni i Hercegovini, gdje je HDZ na vlasti, a to je zapravo, rekao bih, preneseno na naš primjer, preko 95% Hrvata, kao nositeljima ustaške ideologije i vrijednosti NDH, je zapravo za mene jedan nacionalistički, rekao bi čak fašistički pristup. Nažalost, dakle, ovdje ću jasno reći, nositelji ovakvih, ovakve, da tako kažem, manipulacija koje dolaze, kao što rekao, iz dijela političkog Sarajeva, ekstremniji su u tome, ekstremnija je u tome takozvana nacionalsocijalistička ljevica nego ekstremna desnica. I to je ono što nas sve skupa ovdje treba u Bosni i Hercegovini zabrinuti. Konačno moramo hladne glave vidjeti što je to naš interes ovdje u Bosni i Hercegovini. Shvatiti da Bosna i Hercegovina može biti stabilna i funkcionalna samo kao dogovor legitimnih predstavnika tri njena konstitutivna naroda, a optuživati čitav jedan narod preko, dakle, stranke koja ga u ovom momentu većinski zastupa na ovakav način, zapravo Bosnu i Hercegovinu dovodi u vrlo nezgodnu situaciju. I ovaj govor mržnje ljudi koji se predstavljaju kao antifašisti zapravo je duboko opasan za Bosnu i Hercegovinu.